Прикола се узгајала во базено великом 30 метра квадратни, поручавало се 6 циклуса сетве. А то су 14.5, 25, 31.5, 26.7, 6.8 и 16.8. Tijekom uzgoja svaki dan su se pratili i bilježili uvjeti u bazenu. Kapaciteta 6000 litara. pH, EC, dubina bazena, količina kisika i temperatura. Prilikom svake sjetve rikulom se posijelo 12 ploča od polistirena. Sijelo se o razmacima od 6 do 10 dana. U vrijeme berbe svaka ploča brala se 3 puta. U plastiku se mjerila temperatura zraka i vlaga zraka. Korijen biljke mora biti bijele boje, jer ako je bijele boje znači da ima dovoljno kisika. Ako nema dovoljno kisika, onda požuti. Istraživanje je trajalo od 14.5. do 30.10.2011. godine. U vrijeme istraživanja klimatske prilike u plasteniku bile su ujednačene bez velikih promjena. Ovo su klimatski uvjeti u plasteniku u vrijeme uzgoja, znači mjerila se minimalna temperatura zraka, maksimalna temperatura zraka, srednja temperatura zraka i srednja vlaga zraka. Uvjeti u bazenu bili su ujednačeni u preporučenim granicama. Ovo su uvjeti u bazenu tijekom uzgoja. Tu smo mjerili temperaturu vodene otopine, plavi stupac, razina hranjive tvari, pH, EC i količinu kisika. Rikula se prvi put brala prosječno 23 dana poslije sjetve, drugi puta 37 dana i treći puta 52 dana od sjetve. Ubrano je oko 174 kg rikule za proučavane datume sjetve. Urod prve berbe bio je najveći, slijedi ga urod treće berbe, a najniži je bio urod druge berbe. Visina uroda analizirana je za svaki ciklus posebno, to je datum sjetve. Analizom visine uroda ustanovljeno je da razlika između prve, druge i treće sjetve nije statistički značajna. Ipak, za prvi i drugi datum sjetve, to je ciklus, urod druge berbe bio je znatno niži od uroda prve i treće berbe. Ovim grafom prikazali smo urod prve, druge i treće berbe. Kao što vidimo, prva berba bila je najveća, slijedi ga treća berba, a zatim druga. Napravili smo 6 takvih grafova i ovdje vidimo ukupan urod rikule. To je drugi. Ovo je treći, tu je, već se vidi da je bilo sve ujednačeno. Isto tako i četvrti. U petom je prva berba bila najveća. I u šestom. U istraživanju se vidjelo da se urod rikole može pokriti višekratnom berbom. Biljke su dobro podnijele rezidbu, nisu propadale zbog rezanja i nisu procvjetale zbog prevelikih vrućina. Prosječni urod koji se postigao je oko 4000 grama po metru kvadratnom. To je više nego što se dobije jednokratnom berbom na zemlji i dvokratnom berbom